Evo, možemo još nešto napraviti na ne tragu tog mentalizma ako hoćete. O, može. Naravno. Jeste spremni? Jesmo. Moramo tj. sa ti govoriti, cijelo vrijeme vi ti. A dobro, ja vama govorim ti, dvojici, zato govorim, pa naravno mi govorite. Uh, ajmo ovako. Ko će prvi? Evo ja. Ajde. Ajde. bude, ne znam se Mogu zamoliti da, zamoli da zamisliš nešto, šta god hoćeš. Dobro, može. Ali ne mora da te bude strah. Dakle, zamisli nešto i to što zamisliš vizualiziraj. Imaj osjećaj prema tome neki. Dobro. Sjeti se neke emocije kakva god je vezana za to ili nešto. Može? Dobro. Gledaj me. Jesi? Ok, sad vidi neku boju u tome. Osjeti neki miris, osjeti nešto. Dobro. Dakle, pretpostavljam da to što si zamislio ima veze s nekim emocijama tvojim i da je to nešto što u određenom kontekstu korelira sa tvojim životom, sa stvarima koje su bitne tebi, koji imaju emotional impact neki, jel? Dobro, je. Da li se radi o nekom imenu? Je. Dakle, ok. To što si ti zamislio najvjerojatnije je nešto što ima u određenom kontekstu veze sa Splitom, samo sekundu. Je. <laughs> uh, dakle, zamislio si duje. Je. <laughs> da, da, uh, vidimo se. Je, je, je. Znači, strašno. E. Šta je to? Jesi ti spreman? Šta je isto ovo? Aj, zamisli. Neš. Jesi? Jesi. Doživi neku emociju, neku fascinaciju s tim, nešto zbog čega je tebi to bitno. Dobro, to je neka interesantna priča emocija koja je s tvoje strane i ulazi u nešto što je vrlo tvoje, vrlo osobno. I iz nekog razloga imam, imam i veze sa suncem, imam veze sa ljetom. Uh, august? To je moje srednje ime, to sam zamislio, da. Jes? Eh. Da. Što? Ja se bojim. I've got a power. <laughs> je, ovo je ono... Znači... Ja, na, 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 mislim, ja sam a, Za naše gledatelje, mi nismo se dogovarali ništa. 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 <laughs> nismo se dogovarali. <laughs> je palo na pamet, kada duje, ono, više siti nešto splitsko, ovo ono, City, Ja se prva mačka šta sam imao, se zvala duje mačka, ono. E? Baš duje se zvala odnosno mačak. Znači neku kako možeš točno ime pogoditi. No. Pa, postoji neki tu ali, mehanizam ili... pa to, dakle, Forer Barnumov efekt, cold reading, cold fishing, pročitanih 5700 knjiga, puno vježbe, puno promatranja ljudi, puno svačina neke stvari i ja mali Boži dobir, mali pixie dust.